Odlazak Zlatka Saračevića poput bombe odjeknuo je u dubrovačkim sportskim krugovima. Osim šire javnosti, šokirali su se igrači koje je Sarač vodio. Došlo je do promjene trenera, pa prvo je bio šok, znači smjena je došla doslovce preko noći. Izgubili smo legendu hrvatskog rukometa koji nas, ja moram reći, zadnje dvije godine uspješno vodio i doveo do ovih jako velikih i dobrih rezultata kluba. Rješenje za upražnjeno mjesto nađeno je u klubu. Sad nam je trener gospodin Sven Krile koji je isto tako dugogodišnji funkcioner kluba. Isto smo jako zadovoljni s njim, on je pratio rad gospodina Saračevića. Tako da mislim da trebamo nastaviti gdje smo dosta stali i nadam se da ćemo do kraja polusezone dovesti još nekako veliko trenersko ime da nastavi ovaj put kojim je gospodin Saračević počeo. Vrijeme ne čeka nikoga, pa rukometaši već danas putuju na Korčulu na utakmicu kupa. Idemo na Korčulu, dva igrača su nam ozlijeđena, malo je šok, dogodio se, nema trenera glavnog, ali naravno tu je gospodin Sven. Imali smo dva treninga prije utakmice, dobro smo se posložili. Idemo gore kod niže ligaša i mislim da će to bi vjerila pobjeda uz jedan maksimalan pristup. Ja se nadam pobjedi. A na Saračevo mjesto je sjelo dobro poznato klubsko ime koje je u rukometu već desetljećima i dobro poznaje igrače. Prošao sam doslovno sve od igranja u klubu, zatim bi mogao reći da sam prije 17 godina pokrenuo školu rukometa, odakle je većina današnjih igrača. Tako da meni sad rad s njima nije nepoznat jer sam s njima radio kroz njihove mlađe dane i sad sam se sticajem okolnosti opet našao s njima, što mi je na neki način i drago. A i ova promjena u dubrovačkom klubu dokaz je nepredvidljivosti sporta. Ostali smo u laganome šoku kad je Zlatko morao otići u Zagreb, ali kao što sam rekao, sport je nepredvidiv. Za trenere uvijek kažu da imaju spreman kufer, jer se nikad ne zna kad će promijeniti odredište. Na nama je da pokušamo do kraja sezone, a to je ova današnja utakmica u kupu protiv Korčule i još dvije vrlo važne utakmice u prvenstvu protiv Kozale iz Rijeke doma u subotu i protiv Vodica u zadnjem kolu prvog dijela u Vodicama, ostvariti tri pobjede i stvoriti preduvjete da se na proljeće borimo za vrh tablice. U subotu svi u Gospino polje, jer naši rukometaši to zaslužuju.